Znate li koje je rok 5 godine? Sad ću kada te najavim, papa. Čekaj me, nemoj sad bježati. Ispred mjesne zajednice Čeljegovići za nabu, kako se to kaže, za pregalački rad i napredak opće kulture i umjetnosti u našoj mjesnoj zajednici, naš će načelnik, načelnik Hilmet Tegla, da nam dodijeli zada neku nagradu. O čemu se radi, sad ćete čut. Nagrada za najbolju zemljoradničku zadrugu iz Hrvatske i Bosne pripada isključivo... Čekaj, moram sako obući sa ovom. Po izboru Mass Entertainment grupe organizatora festivala, rock band za 2007. godinu, zabranjeno pušenje. Hvala, hvala publiko! Ja se nadam da će biti kakav sad za oko ruke za ovih 100 godina rock'n'rolla što ga sviramo. Molim lijepi aplauz za gospodina Aladina, ja se zajebao, nije on nikakav Hikmet Tegla. To je naš Aladin, čovjek koji organizuje ovaj koncert i njegova raja, ali sad nisu mogli se izaći. Ajde za svi u aplauz. A veliki, Membli! Hvala grade, hvala publici, hvala što ste učinili da se svi osjećamo kao pobednici. I hvala što ste pokazali da je Novi Pazar otvoreni grad i da ima perspektive. Srećno, lepo. Podvukao je na kraju svog izlaganja. Ajmo još jednom za Aladina sa zviždukom i sa aplauzom, sa svim resursima. A stvarno su ljudi super napravili. Ljudi, nemate pojma koliko imate sreće, kako imate dobar dernek u gradu. Mi smo sad prošli pola Juge, boga mi, nije svuđe ovako veselo kod vas. Ova pjesma govori o jednom malom autu za koji je vazda bilo dijelova.